Gradonačelnik Ivo Dujmić i savjetnik Primorsko-goranskog župana za europske integracije, magistar Hrvoje Marušić, primili su danas predstavnike foruma Društva Naša djeca i Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije, čija su dva projekta prihvaćena na natječaju Eurochild. Kad sam vidio da ste vi pobijedili sa svojim projektima i da evo idete u Bruxelles, onda stvarno kažemo da mi imamo potencijal. Ja sam htio reći da smo mi na vas jako ponosni. I zato što je to Bruxelles, i zato što ste dobili u biti priznanje time što ste pozvani u Bruxelles, ali smo još više ponosni na vas što se vi, kada se trebate igrati i zezati, u biti brinete za ove među vama koji su malo, kojima je teže. To nam je stvarno uzor, nama velikima. Naša vlada Republike Hrvatske, mi gradonačelnici, župani, mi koji radimo u županijama i gradovima, mi se trudimo tek doseći europske standarde, a vi ste ih već preskočili. Naši volonteri i djeca dijele letke ovezane za Europsku uniju, o običajima u Europskoj uniji, i također djeca će izrađivati narodne nošnje, oblačiti naše male lutkice. Mladi Opatijci će od 12. do 16. srpnja ove godine boraviti u Briselu, te predstavljati naš kraj i našu državu.